E, pozdrav, dragi moji, ja sam vam obećala još jedno čitanje, jel, da se zabavite, pošto sledeće kad ću stići ne znam. I zato ćemo nekako odmah krenuti sa čitanjem, da ne gubimo vrijeme, jer ja obično i kad brzo nekako radim, opet sat vremena ostavim, znači prbljajući, pričajući, karta broj 1, to će biti za vas, karta broj 2, možete izabrati vašu karticu, karta broj 3, nek nam bude satić, karta broj 4, nek nam bude ovaj leptirić, noćna vještica, karta broj 4. A tema ovog čitanja će nam biti povjetarac. Nek nam bude povjetarac, znači ono nekako što nekako dolazi u životu, nekako kao da prostruji pored nas, jel, neki osjećaj, situacija, nešto u nama. Znate, ono, kad sjedite pa odjednom nekako se malo naježite, tu neke energije oko vas šetaju, na primjer. E, to su ti povjetarci u životu, kad nam nešto onako ili nam prođe kroz misao ili kroz dušu, srce, nebitno, ili uopćenito u životu, nekako pa nas pokrene na nešto, jel, ili šta bismo trebali. Uglavnom, imamo četiri karte, ove su ispale ovako na opačke, ja sam jednostavno ostala, pa ćemo vidjeti kasnije šta nam to znači, jeli? I ovdje kao da kod vas već nešto, na primjer karta broj 1, već nešto osjetite, kao da već nešto vam, ne znam, struji pored vas, a karta broj 2 i 3 kao da to nekako ne osjećate još, ali će da dođe, i karta broj 4 također kao da već ste nekako nečeg svjesni, jel, tog nekog vjetrića, povjetarca koji struji. Karta broj 1, ona je najtvrdi orah koji donosi sreću, jel, da budemo jaki, izdržljivi u nekim razno raznim životnim situacijama, pa ga nuo samo sa sobom. Ja tu sebi stavim u rusak, u tašnicu, nuo sam sa sobom. I svakako sam nekako i po horoskopu drvo oraha, ja sam baš u horoskopu, imam baš jaka neka značenja. Prvo sam zmaj u kineskom, pa sam orah tamo nekako, kad je drveć u pitanju, onda sam škorpion, teško meni u životu s ovim energijama mojim. E, karta broj 1, vaš povjetarac, sad ćemo se malo uzbiljiti. Kod vas imamo imati vjeru, znači nekako posvetiti se možda malo spiritualnosti, vjeri, pogledati nekako gore u nebo. Mi znamo ko je gore na nebu, onaj glavni, jel, koji nam sve nekako određuje i u svemu nam pomaže, oprašta, kažnjava nas. E, kao da nekako moramo pogledati u nebo, kao da je vrijeme da pogledate u nebo, u šta god da vjerujete, u to da pogledate. Ako nekako vam to izmiče, ta spiritualnost, pa ste zauzeti drugim stvarima, e, kao da je vrijeme nekako da se osvrnete i pogledate u nebo iz nekog razloga. Kad budete nekako pogledali u nebo, to jest u onog glavnog gore, jeli, pa možda mu se malo nekako i posvetili, jer ovdje imamo sljedeću kartu koja kaže odmor, pauza, razmišljanje. Posvetimo se da se nekako preporodimo, ali kod vas na kakav način? Na taj spiritualni način, kao da bi vas ovo nekako ojačalo u nečemu, preporodilo vas u nečemu. Kad biste se malo vinuli prema vjeri, prema Bogu najiskrenije, kao da biste dobili neko zadovoljstvo, ali ono pravo zadovoljstvo koje nekako se zove emotivna sreća, emotivno zadovoljstvo. I ovdje nekako ponos, kao da biste mogli kroz to imati i neku čak pobjedu u životu. Ne, ovo nam je osvajačka jedna karta, znači nešto smo dobili, osvojili smo, prepoznati smo po nečemu, ali u ovoj karti imamo dosta i ponosa, kao da nemojte dozvoliti da vas ponos nekako sputa ili neke druge stvari gdje želite da budete bitni, važni, prepoznati, kao da će vam biti bitno i najbitnije i najvažnije, gdje ćete naći unutrašnju neku sreću, emotivnu ispunjenost, u čemu
nekako u, u toj spiritualnosti. Ili ima neko u vašem životu koga sanjate najiskrenije, ima neka energija koja vam se dopada i koja ovdje karte kažu kao da ne, kad u nekog gledate, taj neko vam predstavlja emotivnu sreću, emotivnu zadovoljstvo, taj, kao da ste očarani s nekom energijom najiskrenije, ovdje non stop po njoj razmišljate, čak je možda i sanjate ili naveče kao da se osvrćete na nju i nekako vam ta energija jeli, budi emocije. To nam je druga poruka karti. Jeli. I kao da vam je ona nešto što nema dalje. Jednostavno ova osoba vam budi emotivnu sreću. E sad dolazimo do, do sljedeće one karte, one osvajačke karte. Jel? Nekako kao da ste ponosna jedna osoba, uspješni ste u nečemu ili čak nekako priželjkujete da dobijete nekog u ljubavi najiskrenije kod vas takve poruke. I ova energija je neko ko je prepoznat, neko ko prima pažnju, neko ko dobije pažnju, prepoznat na poslu, prepoznat među ljudima. Ovu energiju jednostavno poznajemo. Zašto? Zato što ova energija je nekako u nečemu je jako dobra, broj je jedan na poslu, na primjer, neko ko je jako dobar, broj je jedan. E takve ovdje nekako uspješne ljude imamo u ovoj karti, uspješnost, biti uspješan u životu. Vi možete da budete konkretno, znači možete da budete jarac u horoskopu. E sad ovdje imamo jednog kralja, znači mušku energiju, možete da budete muška energija. Ako trebate da se okrenete vjeri iz nekog razloga, kao da postoji tu karta đavola, ali karta đavola nam kod vas može značiti, na primjer, da ste jedna, da ste, na primjer, jarac u horoskopu konkretno, ali neko ko je uspješan ovdje, kao da imamo neku uspješnu energiju jer je kralj novčića, čega novčića materijalno. A kad nam stojite ovako uz ovog đavola, možete biti neko ko je bogat, najiskrenije, ko nekako ima para, mogu ja to tako reći, jer đavo nam predstavlja materijalno, on voli materijalno, on je zanosan, kao da imate mnogo kušnji u životu, iskušenja, on je jako aktivan, on je čista akcija, sve je usmjereno ka materijalnom, kao da mnogo nekako volite, stvarate materijalno, njegova inteligencija je originalna, raskošna, plodna, on gospodari stvarima koje su u vezi sa autoritetom, sa konkretnim stvarima, ograničenim vremenom, prostorom i moći. Možda ste i tvrdoglavi, upleteni ste u neka materijalna zbivanja. E tako ja to vidim. Osim toga, đavo nam je također i negativna energija koja kaže nekako, nekako kao da možda imate osjećaj da vam je život skrenuo s pravca i ide u neku slijepu ulicu, na primjer. O vama zavisi da li ćete tako nastaviti. Karta je oličenje ljudske slabosti, laži, zla, usmjerenost za postizanje moći bez obzira na sredstva, zanemarene duhovne vrijednosti, potrebno se osloniti ili nekako na to duhovno, jeli? Ili se osloboditi loših nekih navika. Kao da ovdje imamo neki nemir, kao da moramo naći i neki izgubljeni mir također u nama samima ili oko nas. Đavo se odnosi također na fizički život i na moguće pogoršanje zdravlja, pa kao da morate gledati i zdravlje. Ovdje imamo poroke i nemogućnost odupiranja porocima, loše navike, jeftina zadovoljstva, nemogućnost odupiranja nekim onim strastima, jeli, na primjer, strastima ili piću ili nekoj drozi i tome slično. Ovdje imamo i rezanje obitelji ili poslovnih odnosa, opiranje tradiciji, poretku, zakonu. Sve su nam to đavolje energije, meni je žao, ali ja moram iskrena da budem, iskreno ću da čitam, pa značite vi ako je vaše čitanje, šta ja ovdje pričam, jeli, nemojte se bez ljutnje.
Kaže, energija se nekako nepravilno koristi i ne poseže se nekako za ciljevima, pa imamo iskušenja, obsesije u vezi sa onom fizičkom, jeli, tjelesnom, jeli, s tim, nekako smo obsesivni s tim. Tu imamo tu mušku, jeli, te muške nagone. U materijalnom je uvijek pozitivna karta, dobitak, želja da budemo viđeni u društvu. U ljubavi uvijek predstavlja neke nepovoljne situacije. Ili ste vi vezani za nekog drugog, ili je vaš partner nekako vezan za nekog drugog. Ovdje imamo đavola koji nam nekako kvari cijelo ovo čitanje i možda upravo zbog toga je izašlo ovo čitanje. Na primjer, možete imati nešto od ovog što smo naveli ili imati neku osobu pored vas koja je jako toksična nekako. Vi možete biti i očinska energija jer on je obično suprug, otac, zove se u tarotu, se zove suprug, otac. Ili ste, možete da budete i razvedeni, na primjer, ali ste kao da ste očinska možda figura. Ako ne, ili stremite ka materijalnom, jako ste bogati, ne birate sredstva, ništa, možda nekako radite i nešto što nekako je neprihvatljivo, na primjer, za društvo, jer đavo nam je neko ko zarađuje novac na neki nedozvoljen način. I takvi su ovdje sve energije. Jako mnogo ovdje energija i pozitivnih glede materijalnog, ali i negativnih glede svih drugih stvari, jel tako? E sada, sljedeća energija je nekako energija koja kaže komunikacija, biti iskren u ponudama djeca, možda su djeca ovdje, možda imate djecu, na primjer, takve energije. I ovdje nekako želimo nešto nekom ponuditi, iskomunicirati, ali kao da nas je strah, na primjer, jer ovdje su mlađe energije, pa nekako ako nudimo nekom nešto, ljubav, izlazak, izvinjenje, nešto, to je nekako kao da to radimo na stidljiv način, nekako je premalo, ne nudimo puno, nego nekako nije dovoljno. E takve tu energije, sljedeće energije imamo. A onda imamo energije ljubav, kao da vam se neko sviđa, kao da ste s nekim možda. Možda čak ste s ovom osobom najiskrenije opsjednuti, ovo nam je i opsjednutost u ovoj karti, imamo kao da nas je neko začarao i jednostavno smo s nekim ovdje opsjednuti i tu imamo tu ljubav, možda ste u nekog ludo zaljubljeni najiskrenije. Sve nam nekako karte na to nas navodi, na nekako biti zaljubljen u nekog ludo, obsesivno, ne znam, ljubomorno ili tome slično. Ali ovdje u ovoj karti imamo i topli dom, a imamo i neku zabavu. Možda predlažete nekom neku, da dođe na neku proslavu, zabavu. Ovdje je karta toplog doma i karta ljubav, ljubavnici, ljubav. Ili vas neko poziva na neku zabavu ili vi pozivate nekog, uglavnom ovdje kao da će se desiti neka komunikacija u čemu ovdje imamo princa na bijelom konju koji juri prema nekoj vatrenoj kraljici. Ja ne vidim nekako ništa loše, osim ovog đavola. Ovaj đavo mi ovdje nekako smeta u ovom čitanju. Ovo čitanje bi bilo nekako baš krasno, jedno čitanje, ali đavo nam sve kvari, jer ja ne znam šta može da bude, pa moram sve sad da ispričam što može da bude, a to će da potraje. Komunikacija, sljedeća energija, komunicirati, telefon, poruke, nekako se čujemo s nekim, jel, šaljemo neke vijesti, ovdje šaljemo čak i ponudu, možda u ljubavi ili poziv za nešto, ili uglavnom kao da odlučujemo se da se desi ta komunikacija s kim, s jednom kraljicom štapova, s jednom vatrenom ženskom energijom. Vi ste muška energija, možete biti jarac u horoskopu, to smo već rekli. Ne mora da znači, ali možete vrlo lako biti. Jer ovdje imamo zemljani znak i onda imamo jarac, zemljani znak je jarac, tako da možete biti ili zemljani znak ili imate jarca negdje u zvijezdama i
Uglavnom, kao da postoji ta komunikacija, ta želja, jel, biti princ na bijelom konju, kome je ovoj ženskoj energiji. Tu postoji neka ženska energija koja je jako neodoljiva, privlačna. Ona je uvijek dotjerana, sređena. Kad je gledamo šta želimo, želimo jednostavno nekako s njom da budemo prisni, jel? Mi nju vidimo kao najiskrenije jedan, jedan lijep objekat, jel? Koji bi nam služio u tim strastima, jel? Tako na nju gledate ovdje, na ovu kraljicu. I na nju ne gledate kao jedan materijal do kraja života ili ne znam, ali gledate sasvim s druge strane kao jedan objekat koji je prelijep, koji želite da posjedujete i nekako se s njom družite fizički, jel? Kao da ste opčinjeni nekako s ovom kraljicom ovdje i to nam mogu biti energije. E sada, sad sve ove poruke što smo ovdje za ovog đavola rekli. Ako ste, na primjer, otac, suprug, kao da ste opčinjeni s nekim i taj neko može biti, upravo ova ženska energija može vam biti neko ko, ko je jako toksičan, ko će vas, ko vam... Ona je obično jedna, zove se, može se zvati čarobnica, jel, u tarotu. Ako uz đavola imamo tu energiju, ako je ovo ona u stvari pored vas, ili ste bogati, znači, ili imate novac, ili ste neko ko radi tamo, neka, ne, zarađuje novac na neki čudan način, na primjer, jeli, nedozvoljen. To nam je značenje karti, ali ako nije, ako nije to, onda ova ženska energija bi mogla nekako, najiskrenije, da vas s nečim začara. Mogla bi vrlo lako, na primjer, biti opasna jedna ženska energija koja je spremna da vas tu nekako malo i opčini ili začara s nekim, ali baš, baš najiskrenije, ono, da vam nešto u kafu stavi. E, takve ovdje energije imamo. Jer ovdje imamo toksičnost, ili ste oženjeni, ili imate djecu, pa vam nekako, u koga god ste se ovdje zagledali, taj neko nekako nije baš, neće biti dobar za vas, najiskrenije. Jer kao da ste se zagledali u đavola i ne možete odoliti ovom đavolu. A to je ova kraljica ovdje, tako ja to vidim. Pa nekako kao da takav neki povjetarac. Ili, na primjer, ako trebate da se osvrnete i da pogledate gore u nebo i da se posvetite malo spiritualnosti, to je zato što postoji ovaj đavo pored vas. Znači, ako se vratite nekako Bogu, jeli, ako budete pratili nekako vjeru, nećete se dovoditi u ova iskušenja u koja ćete nekako da upadnete. Ovo su razno razna iskušenja. Iskušenja, evo, na primjer, u ljubavi, u tom nekom, jeli, gdje ne možemo da se zasitimo u ljubavi nekog na, na taj prisni način, onda ovdje imamo i opijanje i svako razne nekako tamne strane ovdje ispoljavamo. Jel? Ovdje smo ili smo opsjednuti, opsjednutnost, posesivnost. U ovoj karti nekako ova karta nas uvijek navodi na nešto što je loše za nas. Neće biti dobro za nas. E tako, to je vaš povjetarac, vi radite s ovim informacijama šta god hoćete. Ja sam ispričala, iskreno nemojte da se ljutite. Ako ste nekako jedan bogati muškarac, onda je ovo nekako opsesija s nekom ženskom energijom koju jednostavno morate nekako da... da dobijete, da imate, jednostavno ona vam je nekako i kao da karta kaže imate vjeru, imajte vjeru da, da će vam se ispuniti ovi vaši snovi glede ove osobe. E tako, ili se morate posvetiti spiritualnosti zato što imate neku tu opsjednutost, opsesivnost ili čak tu osobu žensku pored vas s kojom ćete biti opčinjeni i nekako koja je spremna nekako da vas s nečim čak i začara, najiskrenije.
Tako ja to vidim. Tako ja to vidim, čija je priča, vi ćete znati šta ja uopšte pričam, ako nije vaša priča, onda jednostavno morate sačekati neku drugu priču koja će biti vama ispričana, a ovo ćemo ostaviti nekom za koga jeste, za nekog jest povjetarac koji vam stiže, sve smo rekli, a vi s tim informacijama možete raditi šta ko želite, jel? E sada karta broj 2. Karta broj 2 kod vas, nekako taj povjetarac kao da možda još nije stigao i ne znamo ni šta je, ali sad ćemo otkriti. Kaže ponos. Ovdje nekako vam stiže u budućnosti, možda za dan, dva, pet, mjesec dana, pet dana, deset dana, petnaest. Kao da će vam stići neki povjetarac nekog ponosa. Ovdje će se nekako zapitati sve glede ponosa, ko nam naš ponos, ko nas nekako jeli, omalovažava, ko nam udara na inteligenciju, nekako je ponos u ovo kod vas uključen, povjetarac ponosa, nešto će vam uzburkati, probuditi vaš ponos, da budete ponosni, sve se radi o nekom ponosu, kao da smo, u ovoj karti smo ponosni, znači ne damo naš ponos jel, nikom, jer kad smo ponosni, čim nam ponos nekako proradi, onda se tu već nekom opiremo glede nečeg, jel? Jer sljedeće energije što nam kažu, kažu nam odlazimo, mi odosmo, ovdje kao zbog ponosa, kao da ćete napustiti nešto ili nekog. Jer u ovoj karti, u ljubavi na primjer, u ljubavi ova karta kaže, u ljubavi smo totalno istrošeni, potrošeni, ne ide, emocije nisu potpune, jednostavno je sve mrak, gotovo i mi napuštamo ljubavnu vezu. Na poslu je poslodavac prema nama grozan, traži da radimo prekovremeno, ne plaća nas dovoljno, ne daje nam dovoljno novaca za urađen posao i odlazimo, napuštamo posao jer smo ponosni, ovdje se budi ponos nekom. Onda šta nam kaže u prijateljstvima? Ovdje pomažemo ljudima kojima pomoć nije potrebna i onda jeli, shvatimo da smo budale jeli, i onda odemo, napustimo takve situacije. Ili pomažemo osobama koje su, na primjer, totalno nezahvalne i nezasite. I onda nama to dozlogrdi i mi odemo, udaljimo se. Ovdje imamo udaljenje i nekako zvijezda nam kaže želimo, naša želja je, probuće se želja iz ponosa da odemo i napustimo neku životnu situaciju. I šta još ćemo želiti kad odemo? Da se zaliječimo od nečega. Da jednostavno da se izliječimo, da se nekako rodimo, preporodimo, da se nekako rodimo kao ptica iz pepela ovdje, kao da nam neko, nekako na dušu nam nešto ovdje može također udarati. I kroz naš ponos kao da branimo i našu dušu, jel, jer ovdje smo, ona je nekako, na primjer, u duši povrijeđena i spaljena. Kaže, duša nam je spaljena s nečim i mi se ponovo iz pepela tu rađamo. Želje za ozdravljenjem, oporavkom od nekog, od neke situacije koja je jednostavno nas natjerala da se udaljimo. Ili od osobe ili situacije. Jel? Sljedeća energija je teret. Kao da se udaljavate iz nekog tereta. Kao da vam je nešto napravilo veliki teret na leđima. Da li je posao, jer ovdje imamo kartu saradnje, posao, novčići. Ili imamo prijateljstvo, na primjer, neku saradnju sa ljudima, jedno, dvoje, troje. Ili nam je teret nekako tri novčića u ljubavi, na primjer smo jeli, uvijek broj dva. Ili postoji u ljubavi još neko za neku osobu tu, jeli, pa smo mi ono nekako uvijek na nekom leru, to znači ljubavni trokut u ljubavi. Ili na poslu ste s nečim nekako opterećeni, kao da nosimo teret na leđima zbog ove karte. Ova karta ili je posao, ili je prijateljstvo, saradnja sa ljudima, ili ljubavni neki trokut. I otuda jednostavno kao da imamo želju dosta više, ja više ne mogu ovo da teglinjam sa sobom, moram to da spustim.
Ovdje kao da ste dostojanstveno nekako nosili ovaj teret na vašim lijeđima, ovdje se ne vidi da ste nekako nosili ovaj teret, jeli, kao da ste nekako tu lijepi, sređeni i kao da ste nekako naučili lekciju kroz ovaj teret, jer ovaj teret, ja sam ovo nacrtala da je pola drvo, pola zlato, a to nam znači drvo, jeli, ono, jest teško nam je to sve, zlato je još teže, ali ovo zlato nekako nam znači da jednostavno smo naučili kroz taj životni teret, kao da smo se školovali usput i nekako smo naučili kroz te tegobne situacije nešto. Tako da nekako ovdje želite da otpustite neki teret sa vaših leđa, tako ja to vidim, šta god taj teret nekako bio. Jer kao da nećete, kao da ne želite da dozvolite, vidite kako imate divne karte. Ljubav, novi početci u ljubavi, na poslu, svugdje u životu. A onda imamo manipulatora nekog tu, a onda imamo nove početke, opet stabilne nove početke, posao, kupovna auta, kuće, zaruke, vjenčanja, ljubav, sve što je vezano za emocije, sreća. A onda novi početci, novi stan, novi auto, novo, sve novo lijepo, sve novo lijepo i onda na kraju sunce. Ali kao da ovdje nekako nečija manipulacija sve ovo kvari. Sve ovo kvari. Nove početke, prekrasno, nešto lijepo. Ovdje novi početci, prekrasno, lijepo. Ovdje sunce, sreća, radost, zadovoljstvo, istina. A onda odjednom u sred sredine imamo manipulatora. Osobu koja nas je u nečemu slagala, izradila. Ako je ljubav u ljubav, nas neko laže da će s nama... Jeli, imati djecu, kuću, stan, nekako vjenčanje, zaruke, zajednički život, kao da nas neko, jeli, laže. A i u drugim životnim situacijama isto tu postoji jedan manipulator, manipulatorska osoba koja nam nekako sve ovo kvari. Što bi mi željeli, taj nam neko sve to pokvari. Jer ovdje imamo lažljivu jednu energiju koja želi da nam oduzme našu sreću. Ovo je neko ko želi da nam uzme nekako sve, svaku ljepotu. Ako imamo novu ljubav, taj neko želi nekako iz ljubomore da nam to pokvari. Ako imamo novo auto, nešto kao da je mnogo neko ljubomoran, sunce naše ne može da gleda, ne može. Ovdje imate nekog manipulatora koji nekako sve ovo osporava. Sve ove lijepe karte nam kvari ta manipulatorska energija, osoba koja nema dušu, jednostavno ona kad povrijedi druge ljude, njoj je to smiješno, neko ko laže, neko ko se bavi svim manipulacijama, obmanama, prevarama, lopovlucima, jeli, da nas, šta da nas jednostavno prevari u nečemu, e takve su tu energije. I onda ovdje opet ista energija, ovdje odlazimo, napuštamo nekog, manjak. Ovdje imamo čak i financijski manjak, imamo emotivni manjak, imamo manjak osobe, suze, tuga, razočarenje ovdje. Jednostavno kao da nekako napuštate neku energiju nekog manipulatora. Bilo to na poslu, u ljubavi, u prijateljstvu, ovdje odlazite. Jednostavno odlazite od ovog nekog. I tu kao da se pravi jedan kraj. E sada, kralj mačeva možete biti vi, može biti ta osoba. Jeli? Kralj mačeva nam je jedan kralj koji je jako inteligentan, jedan kralj, on se vodi svojom inteligencijom. On je, na primjer, nekako, neko ko nosi uniformu tamo gdje radi, neko ko poštuje, voli istinu, voli pravdu, neko ko je jako nekako inteligentan, najiskrenije. A onda ovdje imamo novac, ovdje imamo porodicu i imamo dobru zaradu. Ili je porodica, znači, na karti, ili je posao gdje dobro nekako nešto zarađujemo. Takve su nam tu energije. Sada... da budem iskrena ovdje, kao da sljedeća energija je vitez novčića. Kao da, karta sljedeći kaže, neko želi biti ono što nije, ovdje neko zamara svog partnera, ovdje imamo nezaposlenu osobu, ovdje imamo ljubomornog muškarca, na primjer, ili nekog koji je ljubomoran, neko koji je ljubomoran na nešto, jel'i.
Pa onda imamo kartu koja kaže također i udovac. Pa onda imamo, na primjer, kartu koja kaže odgođeno putovanje, ljutnja, bolest, neraspoloženje, bezvoljnost, gubitak fokusa, manjak energije, loša vijest, ovisnost o drugim ljudima, koči vaš sopstveni rast i razvoj. Nema prepreke da se nekako neko osamostali, ali neće. Ljudi će biti nepovjerljivi prema nekom i na vrijeme posjetite liječnika. E sada ovo može biti neko ko je vezan, na primjer, za vaš posao ili za novac ili ste ovo vi, ali kao da postoji uz ovaj mjesec, ovo nam je još pojačana ova karta uz ovaj mjesec. A mjesec su nam uvijek neke tajne, nešto što nam neko skriva, nešto što želi neko da sakrije od nas. Pa kao da ima tu neko ko želi da bude nešto što nije, na primjer, ili vas partner s nečim zamara, ili je nezaposlen, ili je previše ljubomoran, ili neko u vašoj okolini, jel, kao da se tako ponaša, može biti i šef na poslu, ili bilo ko drugi, prijatelj, bilo ko, jer kao da ostavljate nekog manipulatora u vašem životu. I ova osoba nekako je jednostavno uvijek želi nešto loše, donosi loše vijesti, uvijek je neko ko je strašno manipulativan i agresivan. Zašto? Zato što je ova energija lažljiva jedna energija. Može biti neko ko želi da živi na vaš račun, na primjer, ili nekako ko vam želi osporiti svaku vrstu dobitka, sreće, sunca. Želi vam osporiti svaki novi početak. Može biti neko i bivši ko ne želi tu da imate nešto novo, nešto lijepo, nešto sretno, da krenete iz početka, da nekako živite sretan život. Ovaj neko tu je da sve to kvari, ima želju da to sve nekako pokvari. Možda nekako i glede vaše porodice da nešto se tu pokvari, na primjer, ili je to nekako član porodice, ili je vezano nešto za porodicu, ili je vezano za novac, za materijalno i nekako za posao, jel? Jer ovdje imamo to materijalno, novčić kad dobro zarađujemo, kad nekako imamo to materijalno ili neku vrstu, na primjer, ostavštine, kad nam neko nešto ostavi, pokloni. E tako bih ja to nekako vidjela ovdje, kao da postoji jedna energija koja jednostavno je neko ko je jako ljubomoran, skriveni neprijatelj, otkriveni neprijatelj, znači ovdje. Vi tačno, vi znate vi ko vama želi ovdje sve pokvariti. Vi znate nekako od koga ćete se udaljiti ili nekako s koju energiju ćete izbaciti iz vašeg života. Ali taj neko kao da nekako ne odustaje od tih svojih loših namjera, kao da sve nešto skriva u ovom mjesecu, te loše namjere, tu ljubomoru, ali je iskazuje. Ovdje je iskazuje, želi da nam sve pokvari. I ovdje karta istine, ovdje kao da siječete te energije iz vašeg života. Ovdje siječete nekog, definitivno ćete nekog izbaciti iz vašeg života. Ovaj manipulator mora jednostavno nestati, otići. Ovdje imamo i istinu, sagledati istinu. Ili istina, sve ovo što smo rekli će da bude istina. Uglavnom, istina, neko će da vidi istinu, da ugleda istinu, da zna istinu, da izgovori istinu, da kaže istinu. I neko od vas će da nekako presječe ove karte nekog manipulatora, neke ljubomorne energije. Možda je to upravo ova muška energija, jer nekako drži mač. Ako je to ovaj muškarac, na primjer, onda je on nekako uz ovu kartu manipulatora nije više opisan kao jedan pozitivan kralj, već je jako, jako, jako neko ko je jako negativan. Neko ko je mnogo negativan i ko samo smišlja šta će vam, kako će vam jade, na primjer, napraviti. A možete biti, na primjer, ovo ili vi, ili neko ko je vezan nekako ili za posao, za porodicu, je li tu također nam karte mogu značiti, ili je ova osoba nekako bitna i važna, je li u cijeloj ovoj situaciji neka muška energija. Jer ovdje imamo, na primjer, i radnike koji nekako rade
u službama i u institucijama gdje se sprovodi pravda, istina, pravda, jel tako, ovdje imamo i policajce, vojnike i sve te osobe koje su nekako radi negdje za pravdu, jel? E tako ja to nekako vidim. Ali uglavnom nekom dolazi tu kraj, nekom ćete napraviti kraj, nekom ko ovo ne želi za vas u vašem životu. Vi želite nove početke, možda ljubav, stan, kuću, auto, posao, novi, novu ljubav, sunce, sreću, djeca. Vi želite nekako da budete sretni, istinu, ali tu postoji manipulator koji uskoči u sve to i želi da vam sve to nekako oduzme, ospori, da vam se u vaš život nekako... lijepi život, lijepe želje, lijepe nove početke, da vam to jednostavno likvidira svojom manipulacijom, kroz neku vrstu manipulacije, najiskrenije. Laži, manipulacija, krađa, osoba koja ne misli nam ništa dobro, pogotovo nekako ovim dole kartama, mjesec, po cijelu noć neko sam smišlja kako će ja da tu nekako da napravi, jel'i? Kao da to radi sve nekako u noći i čak nekako skriva i od drugih, možda čak i drugima ne govori što ta želi da vam uradi, da vam pripremi. To može biti neko mnogo, mnogo nekako ljubomorna jedna energija koja jednostavno neće moći podnijeti, na primjer, vašu sreću, vaše nove početke. Ali kraj ove priče je da vi sjećete jednostavno tog nekog iz vašeg života. Karta broj 2, sretno i sve najbolje. Ja znam kakva su moja čitanja, ja ispričam ono što vidim i onda vi na mom kanalu vjerovatno kažete jao Bože, hoće li ova žena ikad išta lijepo reći, hoće li nam ikad ispričat neku divnu bajku. Hoću, vjerujte mi, čim dođe bajka, ja ću ispričati to puni usta i pričat ću o njoj 2 sata ako izađe nešto lijepo. I ja sam poželjela vidjeti nešto lijepo, ali ova priča jest za nekog iz velikog nekog razloga ili iz malog razloga, nebitno je, ali jednostavno nekom ove energije će odgovarati kraj priče. E sada karta broj 3. Ja moram pričati ono što vidim i karta broj 3, vi također još ne osjećate taj neki povjetarac, ali će da dođe taj povjetarac, sad ćemo vidjeti u čemu. E, kod vas imamo ljubav, u ljubavi. Kod vas je ljubavno neko čitanje, ljubav prema nekom, jel, ljubav, možda partner, jel, povjetarac, neki koji je vezan tu za ljubav, za partnera. I opet ispod imamo 2 čašice, opet ljubav, opet partnerstvo. Ljubav, voljeti nekog, partnerstvo, jel? Ali u ovoj karti ona je tu nekako sama, razmišlja nekako šta da radi. Ovdje kao da se prosulo nekako vino, ovdje imamo i neku lutkicu ovdje na stolu koja nekako kao da se prosulo vino malo po njoj ovdje, onda ona ovdje ima neki privjesak sa zelenom tekućinom, to je nekako uvijek je svjetlo, zelena boja, boja otrova. A on je negdje na slici, jel, ova ljubav, on je na slici, znači nije pored nje, već je negdje, već na slici, negdje možda u prošlosti, na slici, e takve ovdje imamo energije. Ovdje imamo energije ljubavi, voljeti nekog. Ovdje smo kao da smo različiti, jeli? Ali nekako ljubav je tu. Ljubav. Ljubav, ljubav. Kod vas je nešto vezano za ljubav. Povjetarac neki u ljubavi. A onda nemamo baš lijepe energije. Dole su energije onako teške. Ali prva energija je energija koja kaže visoka sveštenica. Visoka sveštenica nam je uvijek ono što ne vidimo, ono što je skriveno. Može nam ukazivati na nešto što je skriveno. Naprimjer, u ljubavi ako sumnjate u partnera, imate i zašto da sumnjate. Ako vam intuicija govori da nešto nije u redu, onda nije nešto u redu, naprimjer. E takve su tu energije. A općenito visoka sveštenica je neko ko je visoka sveštenica, jel ko zna nekako...
ko se bavi energijama, neko ko je jako, jako intuitivan, neko ko vidi sve, vidi tajne, ona prozre kroz svaku tajnu, njoj se ne može slagati, njoj se ne može, ona odlučuje da bude sama u ovoj karti i da se bavi spiritualnošću, ona to, kad kaže ja ću biti sama, ona to radi po svojoj volji, ona se napaja u meditaciji, u prirodi, u svojoj samoći, napaja se energijom, ona je neko jako zdrav. Zdrava je fizički, zdrava je psihički, ona nekako vrijednuje sve što doživi, a što je spiritualno, jer kao da se razvija u toj spiritualnosti, jeli? E takve su od energije. Visoka sveštenica ili ima neka visoka sveštenica koja će nam nešto reći. Jeli? Ovdje imamo energiju koja nam nešto kaže ili nam nešto otkrije. Jeli? E sada, tuga, devet mačeva nam je neprospavane noći. Mi kao da nešto osjećamo emotivno, intuitivno, nešto osjećamo i onda ovdje imamo tugu, neraspoloženje, neprospavane noći, nekako kao da i plačemo jer ovdje imamo te suze, kiša, jeli. Nešto nas je rastužilo, neke sumnje možda ili nam nekako... ili nam se nešto vraća, jel, kroz našu intuiciju, pa smo ovdje nekako tužni, razočarani. Zašto? Zato što se tu desio neki kraj. Ovdje kao da neko za nekim tuguje najiskrenije. Jer ovdje se već desio toranj. Mi smo tužni zbog tog tornja koji se desio. Razor, ovo je raskid, razor, braka, veze, zajedničkog života, na poslu, na primjer, ovdje otkazi, tako. E, takve su energije, nešto što smo s nekim gradili, nešto nam se srušilo i nekom se javlja tuga. I, ali možda to neko skriva. Neko kao da može iskrivati tu tugu zbog raskida s nekim, jer ovdje imamo nekako kao da smo raskinuli u ljubavi, nismo više zajedno i onda neko skriva tugu. Svoju tugu, neprospavane noći, depresiju i tako dalje. Možda čak narušeno zdravlje imamo u ove dvije karte. Pripazite zdravlje kogod je tužan zbog ovog raskida ovdje. Morate pripaziti zdravlje jer ona je zdrava, ali ovdje već nekako šta može biti skriveno u ovim kartama, narušavanje zdravlja, psihičkog zdravlja, fizičkog, pogotovo psihičkog, jer imamo mačeve, imamo devet mačeva. Dobro, pazite na vaše misli, na nekako ovdje kao da je neko shrvan zbog prekida, zbog raskida, jeli, u toj vezi. Kao da se, opet imamo jednu spiritualnu kartu, opet veliku arkanu, opet spiritualnost, kao da posmatramo na taj raskid. Jeli? Ili posmatramo na sljedeću kartu, također do nje ćemo doći kasnije. Ovdje kao da želimo rasvijetliti nešto, želimo nešto zaključiti. Ovaj djedica ukazuje i na doktora, možda se trebate čak obratiti doktoru ili s nekim porazgovarati, najiskrenije. Nekim spiritualnim, na primjer, spiritualnom osobom kao da morate porazgovarati. Ili morate direktno nekako sa liječnikom najiskrenije porazgovarati zbog ovog nekako psihičkog narušavanja nekako zdravlja. Ovdje uz toranj i uz ovolike silne mačeve previše razmišljamo, previše smo u mozgu opterećeni. Tako ja to vidim. Osim toga, ova karta nam predstavlja znači sve zdravstvene radnike, a onda nam karta kaže... Posmatramo neku situaciju, ovdje se osamimo, opet smo sami, ovdje smo sami, ovdje smo sami, ovdje smo spiritualni, ovdje smo spiritualni. On se oslanja i na svoju intuiciju, jeli? Ovdje se oslanjamo na intuiciju, ovdje također. I ovdje se oslanjamo i na svoju inteligenciju, ovdje također. Znači, kao da nekako rasvjetljavamo nešto. Zašto se nešto desilo, kako se desilo, šta se desilo. Ali ova djeca kad izađe iz pećine, kad sve o svemu razmisli, sebi dadne odgovore i tako dalje, on kao da ne želi napraviti grešku. Jel? Ovdje neko ne želi napraviti neku grešku, ali ovdje neko dobro nekako posmatra na neki kraj, na nešto što se završilo. A sljedeća karta nam kaže... Ovdje želimo biti slobodni u ovoj karti. U ovoj karti imamo i neprijatna iznenađenja također.
Pa onda karta kaže želimo krenuti naprijed. Ovdje imamo kašnjenje, ovdje imamo impotenciju. Imamo i promjene, ali neke opasne promjene, kao se dešavaju neke promjene. Možda ovdje posmatrate na slobodu. Željeti se osloboditi od čega? Od ovih silnih misli ovdje, vezano za ovaj, na primjer, raskid. Ovdje imamo i neka neprijatna iznenađenja koja ćemo ugledati. Nekako ćemo vidjeti nešto što je neugodno, neprijatno. Nešto što će nas iznenaditi od neke osobe. A onda ovdje u ovoj karti želimo da idemo naprijed. Ne želimo više da se zadržavamo u teškim nekim tim energijama. Jeli? A onda imamo također i kašnjenje nečega. Kao da nekako svatanje kasni. Svatiti neku situaciju, nekako je osvijetliti, pa kasnimo u tome. Trebali smo ranije nešto da vidimo, da ranije obratimo na nešto pažnju, na primjer. U ovoj karti nekako također imamo i jednu naznaku impotencije. Možda nekako je neko bio impotentan, na primjer. I to nam karte mogu također reći. A uz mačeve, ove karte imamo mačeve. Uz mačeve nam znači i opasne neke promjene. Kao neka promjena može biti iz nekog razloga i opasna. E sada, ovo je karta također, šta se dešava? Zarobljeni smo u mislima i zarobljeni smo u neku situaciju, međutim oslobađamo se. Oslobađamo se i tih misli i te situacije u kojoj smo nekako zarobljeni. Ali kao da morate posmatrati i na ovu kartu koja vam daje takve neke naznake, znači želju za slobodom, o tom morate razmisliti, ili neprijatna iznenađenja i o tome morate razmisliti, ili želite li krenuti naprijed, želja za krenuti nekako naprijed, kašnjenje, impotencija, opasnosti, o svemu nekako tome morate razmisliti neko od vas. Jeli? Sljedeća energija koja nam kaže neodlučnost. U ovoj energiji smo neodlučni. Ne znamo šta da radimo. U ovoj energiji smo također neko ko ne komunicira. Ne komuniciramo, ne želimo da komuniciramo. I u ovoj energiji imamo dvije strane, dva protivnika. Jeli? Ali ova dva protivnika imaju istu snagu. I ovdje karta kaže napraviti pauzu svađi, prepirkama, borbi neku između ljudi. Kao da trebamo napraviti neku pauzu, odmoriti se malo od te konstantne borbe. Ili se u ovoj karti borimo sami sa sobom, unutra nas. I opet karta savjetuje, moramo se odmoriti od te borbe. Bilo to naša unutrašnja borba ili sa nekim, za nešto, jel? I zadnje dvije energije, ovdje nekako imamo muškarca, mušku energiju. Možete biti vi, a može biti osoba o kojoj razmišljate. Ovdje, ako ste ženska energija i tugujete za nekom muškom energijom, kao da ovu energiju najiskrenije još uvijek volite. Mnogo ovog nekog volite. Jako vam je ovaj neko privlačan, jednostavno neodoljiv, ne možete da se oduprijete, ne možete da ga zaboravite. Ako ste muška energija, još uvijek nekog silno volite. Ovdje mnogo, mnogo snažno nekog šta volimo, imamo emocije snažne za nekog. Znači kako god mi okrenemo, ovdje imamo ili muškarca koji mnogo pati zbog raskida ili žensku energiju. A ako gledate, ako ste ženska energija i gledate ovog muškarca ovako, kao da ste ga želili za čitav život nekako da bude tu pored vas. Jel? Karta lavova nam je snaga, nečija emotivna snaga ili je neko mnogo emotivan u ljubavi, kao da još uvijek ima mnogo jakih emocija. Ili vi imate jake emocije za ovog muškarca. Karta snage nam znači još i ljubavna avantura. Možda ste imali ljubavnu avanturu ili ovaj muškarac imao ljubavne avanture. Nekako i takve još ovdje energije imamo. Vi ćete znati
šta vam ovaj povjetarac priča, jel u stvari šta, ja sam u ovom slučaju povjetarac, šta je ovaj povjetarac vama sad ovdje ispričao, ako je priča vaša, vi ćete znati šta da radite, o čemu se tu nekako radi, jel. I zašto je ovo čitanje izašlo ovako kako jeste. Sada nastavljamo dalje, karta broj 4. Karta broj 4, vaš povjetarac, vaš leptirić mora na svoje mjesto, a vaš povjetarac može biti već tu i može biti vezan za vašu ljepotu. Ovdje kao da je ljepota broj 1, možda razmišljate da uradite nešto glede, na primjer, vaše ljepote. Ili ste neko ko je mnogo lijep, ali ovdje kao da imamo neku ljepotu, ljepota nečega, nekoga, jel? Ljepota, možda želimo, na primjer, da se uljepšamo nekako na neki način. Sve je nekako vezano za ljepotu, za nekog ko je lijep, za nekog ko želi biti lijep, nekako ljepota, ljepota, ljepota je taj neki povjetarac. Mora biti nešto lijepo, lijep, lijep, biti lijep, biti lijepa, biti ljepota igra veliku ulogu u zadnjoj karti. E sada nekako kraljica mačeva i onda karta koja nekako nam trubi tu turu. Kraljica mačeva nam može, na primjer, predstavljati osobu koja kao da želite možda neku estetsku, nešto estetsku da uradite. Jer ona drži mač, doktorica, doktor, ali nekako da se režete negdje, da se nekako sjedi, da nešto oštro, uglavnom oštro, nekako kao da možda želite ili da se da nešto mijenjate na sebi, neku malu neku promjenu, ne znam, operaciju ili veliku, nemam pojma, ali kao da je nešto vezano za ljepotu i nekako za hirurg, hirurg znači neko ko nam daje injekciju negdje ili nas negdje sjecka ili uglavnom nam nešto nam radi. Može biti i tetovaža, na primjer, i to nas bode i bocka i tako. Kao da nekako je nešto vezano za ljepotu i tu kao da se obraćamo, jel, nekoj toj energiji koja ima taj nož, to nešto što bode, jel. I nekako karta kao da vas upozorava, na primjer. Ovo je kao da imam upozorenje. Jer ovo nam je karta suda, karta prošlosti, karta gdje moramo sagledati prošlost. Pa onda ovdje kao da vas karta upozorava nekako, možda čak i na tu vašu doktoricu, jel, koju idete tamo. Neko ko je ženska energija i ko želi tu da vas bocka. Ili nekako kao da karta kaže, nekako upozorenje, po meni najiskrenije upozorenje. Neko upozorenje, kao da to sve što hoćete nešto za ljepotu, ako je ženska energija tu koja će nešto da vam radi, kao da karta kaže, najiskrenije nemojte. Eto to da vam kažem, najiskrenije nemojte. Eto, tako bih ja to rekla. Ali, vi kao da nećete ni poslušati mene, jer ovdje vi odoste. I sjedate u automobil i idete za čime? Za tim vašim željama. Želite to da ostvarite. Ovdje sjedamo, ovdje smo na put. Možda je ovo osoba do koje morate doći s automobilom ili s nekim prevoznim sredstvom, nebitno je. Uglavnom nam je kočija velika, mala prevozna sredstva i energija brzine, brzo, brzo. Znači želimo nešto brzo, na brzinu, jurimo prema tome i prema čemu, prema našim tim ciljevima. Nešto što je vezano za ljepotu. Cilj je to ispuniti. To što smo naumili, najiskrenije, jer opet ovdje luda, karta lude, mi smo poludili i mi odosmo, možda čak sjedamo i u avion i idemo negdje na dalek put jer dosta smo čekali. Ovaj neko može biti i daleko od vas, morate na put da idete, luda ide na put, ona je odlučila, nije razmislila, ona to radi na prečas, na brzinu.
ovdje kao da ste čekali, samo kad će vam ti brodovi doplovi, da idete to, da uradite to nešto što je vezano za ljepotu i jednostavno ovdje čekamo, jeli, planiramo neki put putovanje, drugi grad, druga država, nekako daljina je ovdje uključena i ta odluka idem negdje tamo u daljinu, nisam nekako, to mi se svidjelo i gotovo, to sam, to želim ja odo, poput lude vjeverca, kaže, ne, nemoj dole skakati, ali luda ne sluša, ona ode, ona pa makar razbila i nos, jel? Ja to tako nekako vidim, vi kao da želite brzo da sprovedete nešto što je vezano za ljepotu. Ovdje imamo kartu koja kaže, posle toga kao da imamo želju da proslavimo. Ili ćete to proslaviti, jeli, ili ste već to uradili pa proslavljate. Ovdje imamo proslavu, druženje, prijateljstvo, kao da ste kroz prijatelje nekako, prijateljice, to došlo na tu ideju, jeli, na ovu ideju odlaska, negdje kroz prijatelja, nekog prijateljicu. Neko ko je u vašem društvu, znači s kim ste se družili, kao da vam taj neko je dao neku tu ideju. I možete da budete također, na primjer, majka, možete da budete majka, supruga, možete da budete ženska energija koja voli stabilnost, sigurnost. I vi želite najiskrenije da nekako se emotivno zadovoljite, kao da ovdje imate sve što poželite, imate novce, ali emotivno se želite zadovoljiti ovdje, kao da se želite promijeniti, bum, bum. I zašto? Zato što će vas to emotivno usrećiti, kao da je nešto vezano za ljepotu što bi vas emotivno usrećilo i zbog tog se želite to promijeniti. Ili ovdje ima jedna energija koja nekako kroz društvo, jeli, imate neku žensku, na primjer, energiju koja vam nekako je dala prijedlog za to, na primjer, da to nešto radite negdje, jeli. Može nam i to značiti. Ili vi to radite zato što će vas emotivno to nekako zadovoljiti, tako bih ja to vidjela. Ali zadnje tri karte... Zadnje tri karte su razočarenje, stagnacija, strpljivost. Ovdje smo u ovoj karti nekako razočarani. U ovoj karti tri mača, sve nam je nekako crno. Nismo zadovoljni. U ovoj karti nekako plačemo, ali neke suze koje nisu nekako emotivne, nego čak bolne, bol, ovdje nekako. Pasti na zdravlje, na primjer, zdravlje, dobro nekako pasti na zdravlje. Ako se odlučite za ovo nešto, kao da bi vam moglo donijeti neke posljedice koje nisu nekako, kao da nešto nije dobro, nije u redu u ovoj karti, jel tako, vidimo i sami, crno, noć, tama, tuga, razočarenje, onda obješeni kaže nekako i novac nam tu manjka, jeli, onda ovdje stagnacija nečega, dešava se, samo nešto stoji, nema kontakta, nema priče, nema razgovora, ovdje nekako sve na jednom istom mjestu, nigdje se ne mrda, ništa se ne mijenja, ništa se ne pomiče, nema pomaka. Jedna karta koja kaže ovdje kao da odjednom nekako shvatamo nešto, a onda imamo tu kartu strpljivosti, kartu umjerenosti ovdje u ovoj karti. Ova karta sadrži u sebi ideju žrtvovanja koje dolazi nekako iz viših sfera. Žena dodaje nešto od te čiste energije u vazu, vitalnosti, strasti, želje. Ovdje kao da želite da izgledate vitalnije. Tako ja to nekako vidim. Ona žrtvuje svoje duhovne snage da bi zadovoljila svoju osjećajnost. U ovoj karti imamo umjerenost koja predstavlja protok snage da bi se dostigao sklad. Predstavlja vid nekog čišćenja, pročišćenja. Moć ovog anđela rascvjetava cvijet. Ovdje imamo razboritost i vitalnost, opet vitalnost. Ali imamo i krhkost bića.
što otežava da se nekako uspostavi ravnoteža. Pa tradicija karte pripisuje, na primjer, nekom umjetničke profesije, putovanja, jaku i skladnu rječitost. Ovdje imamo znak razumne osjećajnosti i svjesne i razborite nekako onog tjelesnog, jel, tih energija. Pa onda imamo trudnoću koja štiti život, na primjer. Pa pokušajte se strepiti za nove stvari u životu, kaže karta. Cilj možete postići samo kontrolom, na primjer, štedljivošću. Ovdje imamo i čvršćenje i kombinaciju materijalnih i intelektualnih mogućnosti. Imamo također i sretan ishod neke teške situacije. Onda imamo ravnotežu, mir, balans, strpljenje, svrha i smisao. Ovdje karta kaže zbog sobstvenog nezadovoljstva moguće neki konflikt, na primjer. Pa onda razmislite jedan dan prije nego što donesete neku odluku. A ovdje kao da trebate razmisliti i više dana, znate, prije nego što nekako donesete neku odluku. Karta još nam kaže fizička krhkost, nervi, bešika, bubrezi, cirkulacija, bijela krvna zrnca. Opet ukazuje nekako na zdravlje, da pripazite i zdravlje. I sad ja ne znam, ako nekako želite glede ljepote da izgledate nekako vitalnije, ljepše nešto, ako želite nešto da radite, nekako dobro se nekako pazite da ne biste imali posljedice glede toga, jer nekad nije dobro unositi, na primjer, strana tijela, jeli, u naš organizam. To ne prima svaki organizam, jel, na isti način, ali kao da vas ovdje odmah na startu nekako ovdje energija ovog anđela, jel, suda, kao da vas na startu nekako upozorava. Kao da morate biti, znate šta je ova kraljica? Ova kraljica je neko ko je jako inteligentan. Kao da vas ovdje karta upozorava nekako na to što ste naumili i da dobro razmislite, na primjer, da idete nekako inteligentno u to sve. I ovdje nekako kao da anđeo kaže tu, nekako pazite, pripazite, nemojte, ili, ali vi kao da nekako nećete odustati od toga, a moglo bi vam to nešto i nekako najiskrenije napraviti nekako i neke posljedice koje neće biti baš dobre i nekako će biti teško da se ponovo vrati nešto, jeli, da se, morat će se opet nešto balansirati ovdje, vratiti nekako na staro, jer ovdje u ovoj energiji obitavamo, jel tako, u čemu? U stagnaciji. A onda stagnacija glede balansiranja nečeg. Tako da nekako pazite se šta želite na sebi da radite, šta svom tijelu radite zbog ljepote. Ja sam već govorila o tome. Imate kompleksa. Čim hoćete da se ovdje pod nož stavite, vi imate kompleksa. Bog vas je stvorio, ovaj anđeo puše, kaže nemojte, zbog, ima razlog zašto puše, jel? Nemojte, jer Bog vas je već stvorio onakvim kakvi trebate da budete. Ovako morate da izgledate. Vi to kao da radite zbog ljepote čisto, ne zbog zdravlja. Jer nekad moramo neku operaciju da uradimo zbog zdravlja, jel, sinus, eto to, na primjer, na licu, ono gdje nam se nos dira, sinus, i pa onda nekad, ne znam, oči, ne znam, zbog vida i tako dalje. Ali morate li da pušete usta ovdje, jel, da se pušete, pa nazad da se puši, pa ne morate, Bog vam nije dao takvi, jel. Ovo što ćete vi napuhati, to vam nije od Boga tako prirodno dato i automatski je to već nepravilno. To više niste vi. Vi nekako čim usta povećate, to već više niste vi. To je već neka druga, jel, osoba. I sada
ovo što ste vi naumeli da radite zbog ljepote, ovdje kao da anđeo kaže nemojte to da radite. Dobro nekako razmislite. Sve karte su stagnacija, dobro razmislite. Razmisliti, uključiti mozak, razmisliti, pa opet strpljenje razmisliti, pa onda i ovaj put što ovdje nekako morate na neki put, jel da tu radite, opet karta strpljenja, on čeka, jel, čeka strpljivo. Ne znam, kao da ne biste trebali, jer bi vam moglo nekako utjecati na zdravlje iz nekog razloga, jel. Ja to tako vidim, naravno vi radite sa sebi što god hoćete, kogod hoće imamo, jel, ovdje demokratija je tu, radite od sebe što god hoćete, ali čim vi nekako sebe prepravljate, odmah stvarate dojam da ste nezadovoljni sami sa sobom, da imate komplekse. Vi automatski sebi umanjujete vrijednost. Ono što vam Bog dao, nosite to s ponosom, jednostavno, i nemojte sebi umanjivati vrijednost. Znači, onako kako vas je Bog stvorio, to je vaša priroda, to tako ste prirodni, nekako ispravite glavu i nosite to sa ponosom. Jer čim nešto promijenite, željet ćete opet nešto da promijenite, nikad sami sebi nećete biti dovoljno, jeli, lijepi. Sad ćete napuhati malo usne, pa ćete reći, joj, ovo mi je premalo, de još malo. Pa ćete ovo, pa ono, i onda odete u vražju strinu. Znači, vaše komplekse nećete tako izliječiti. Samo ćete više i više upadati u te neke katastrofe, gdje može se desiti situacija da negdje zaglavite u nekoj toj katastrofi, ali u nekom tom zdravstvenom problemu iz kog nećete moći izaći najiskrenije, koji se neće moći popraviti. Da se nešto neće na kraju moći popraviti, zato ovaj anđel ovdje, zato sam ja nekako se bavila ovim anđelom ovdje koji puše, i velika arkana koja kaže sud, on čim puše, odmah vam je to upozorenje, znači tu dobro nekako pazite šta od svoje ljepote radite, tako bih ja to vidjela. Drage moje ženice, nema potrebe. Kome se vi ovdje uljepšavate? Kome? Muškarcu? Ja ne znam zašto. Zašto da se uljepšavate muškarcu? Šta da bi vas htio? Ako imate veća usta, htjeće vas, jel? Muškarac, vjerujte mi, muškarci ne vole napuhana usta 100%. Pravi muškarci vole pravu žensku energiju koja je inteligentna, koja je jaka, koja ima druge kvalitete, osim ljepote, jel? Jer svaka žena je lijepa, čim se malo sredi, dotjera, lijepo se obuče, čim malo stavi malo ruža, malo, ne znam, namaže trepavice, malo sjene, svaka je žena lijepa, tako da nemojte od sebe praviti cirkusante i klaune i nemojte da budete samo stvar, nečija stvar, jel, ili predmet, da vas neko gleda samo kao predmet zadovoljstva i to je to. Nosite se prirodno, ali se nosite kroz to prirodno sa puno ponosa, jeli? Nekako ja to tako vidim. Eto, ja vas sve volim, pozdravljam, želim vam sve najbolje i do sljedećeg gledanja. Sretno!